Danas u saradnji sa Šumskom upravom Visoko realiziramo jedan za lovačko društvo veoma značajan projekat, a slobodno mogu reći mislim da je projekat od šireg društvenog značaja i za našu lokalnu zajednicu, za ekologiju općenito. Danas u saradnji sa Šumskom upravom Visoko, koja je obezbijedila sadnice, članovi lovačkog društva Srndać Visoko su uzeli sebi obavezu da izvrše pošumljavanje jednog dijela gdje je izvršena sječa i to se trenutno radi na širem lokalitetu lovišta Slatina i B Mahala. Mislim da o značaju ovog projekta je suvišno govoriti i da ovakvi projekata svakako treba biti puno, puno više na području naše općine i da će lovačko društvo u saradnji sa Šumskom upravom i dalje uzimati učešća u ovakvim projektima. Mislim da već duži niz godina nismo imali baš neku posebnu saradnju, ali ovo je jedan novi početak jedne veoma kvalitetne saradnje i ovom prilikom svakako bi se zahvalio direktor Šumske uprave Visoko gospodinu Frljku na ovako ukazanom povjerenju da lovačko društvo Srndać Visoko se uključi u ovakav jedan projekat, a ujedno nama to i predstavlja, slobodno mogu kazati, jednu posebnu čast, obzirom da smo mi ti koji koristimo resurse lovišta, odnosno šumskog dijela gdje mi obitavamo i gdje mi provodimo svoje lovačke aktivnosti.